Ovako, prvo, ja bih htjela da grad i bolnica to komentiraju, ali drugo, moram reći jednu važnu stvar koju se u vašem pitanju na neki način insinuira. Stranka Možemo ne bira ravnatelje, ravnateljice bolnica, pa niti jedan ravnatelj niti nije da nema, niti da ima podršku stranke, i to je potpuno irelevantno imali ili nema. Ono što je bitno, imali podršku gradske uprave, odnosno onih koji dakle sudjeluju u procesu izbora ravnatelja. Stranka sa time nema i niti će ikada imati ništa, jer je to HDZ-ov model. Kad stranka bira put i bira ravnatelje bolnice od ravnatelja pa dolje do portira, mi to ne radimo, niti ćemo ikad raditi, a molim vas za komentar da pričekamo izjavu grada i ravnateljice bolnice. Taj stav smo rekli, jasno. Dakle, da očekujemo da se provede istraga i da se detektira kako je do toga došlo. Pa to smo jasno rekli i čekamo da dobijemo, dakle, nalaze to. To apsolutno.